Dakle, što se tiče tog moraliziranja Milorada Pupovca, ja bih postavio samo jedno pitanje. Zašto nije uhićen Milorad Pupovac? Budući da je bio na sastancima gdje su se dogovarali ovi poticaji tvrtkama koje ne zadovoljavaju kriterije, ne samo on, nego i zastupnica Jeckov, očito je da gospodin Milošević, potpredsjednik vlade, nije ovo radio sam, nego je ovo radio po nalogu Milorada Pupovca, koji vuče sve konce što se tiče glavnog koalicijskog partnera HDZ-a, SDSS-a. Isto tako, ovim je potvrđeno zapravo da je Milorad Pupovac etno-biznismen desetljeća i da je zapravo vlada sve poticaje, sve što je trebalo ići u smjeru razvoja poduzetništva, zapravo namještala onima koji imaju ili članske iskaznice HDZ-a ili HSLS-a ili SDSS-a. To je zapravo sada svima jasno jedna trgovačka koalicija i ja se grozim svih onih od analitičara pa dijela novinara i medija koji u ovom trenutku mogu pričati o nekakvoj rekonstrukciji vlade. U svakoj ozbiljnoj demokratskoj zemlji ovo znači pad vlade. U ovu aferu nije upleten samo bivši ministar gospodarstva, sadašnji ministar graditeljstva, nego dakle i potpredsjednik vlade, ključni koalicijski partner HDZ-a, SDSS, gotovo svi zastupnici su hodočastili u Horvatovo ministarstvo kako bi sređivali poticaje onima koji nisu zadovoljili kriterije i sve što ja očekujem je dakle raspisivanje prijevremenih izbora. Hoćete li neki konkretni poziv u tom smjeru? Dakle, ja ću, vidim da neki iz oporbe više misle o svojoj poziciji nego o budućnosti Hrvatske, pa možemo čuti kako nije vrijeme za raspuštanje Sabora, to iz SDP-a poručuju, jer kao to bi maknulo fokus ove afere. Pa u raspuštanje se Sabora ide zbog ove afere i treba postaviti pitanje i koalicijskim partnerima HDZ-a, Hrebaku i ostalima, kako imaju obraza uopće biti dio ove vladajuće većine. Ja ću svakako od njih tražiti potpis za raspuštanje Sabora. Formalno, kad krećete s time? Dakle, procedura je vrlo jednostavna. Treba isprintati papir sa praznim mjestima za potpise zastupnika. Treba krenuti odmah. Naravno, ja ne očekujem od ljudi koje ne čeka nikakva budućnost u slučaju novih izbora da to potpišu, ali mi ćemo ići s dvije paralelne akcije. Raspuštanje Sabora, ali i fetica po fetica, otkidanje krakova ove koruptivne hobotnice, zato u četvrtak imamo i sastanak oko opoziva ministra Ćorića. Ako sam dobro shvatio, samo još jednom za kraj, dakle, premijera muči to što je Horvat uhićen u subotu, umjesto da ga se samo pozvalo na razgovor, vas muči prije svega to što se odustalo prema javnim dostupnim podacima posljednjih trenutaka uhićenja. Ja postavljam pitanje zašto se nije uhitilo i ostale. Dakle, ako imamo jasna saznanja, imamo SMS-ove gdje su određeni ljudi dolazili u ministarstvo, lobirali za one koji ne zadovoljavaju kriterije, zašto se te ljude nije uhitilo? Mogu dati odmah i odgovor. Zato što bi to bio trenutni pad vlade. Ovako, neki koji nemaju obraza i dalje mogu govoriti o rekonstrukciji vlade. To je to. Hvala. Hvala vam. Evo, Ivan, čuli smo, dakle,